S nama je jedan od legendi hrvatskog filma, autor, dokumentarist, direktor i čelni čovjek Zagreb Doksa, a ovdje u Motovunu u ulozi čovjeka koji je imao prilike dodijeliti ovogodišnje nagrade, i to Radi Šerbeđi i Mustafi Nadareviću. Gospodine Nedad Puhovski, hvala vam što ste jutro s nama u programu N1 televizije. Prije svega, čovjek koji radi jedan veliki Zagreb Doks svake godine u Motovunu. Na koji način vi kao zapravo čovjek koji radi festival gleda i promatra sve događaje oko Motovuna? Pa Motovun je s jedne strane, rekao bih, neka majka nezavisnih festivala u Hrvatskoj, iz Motovuna i na neki način od ljudi koji su radili Motovun nastali su kasnije i Zagreb Doks i Zagreb Film Festival i niz festivala, i mislim da tu tradiciju treba poštovati. Mislim da Motovun treba apsolutno podržavati. On je krenuo kao jedna mala oaza u jednoj tada dosta kompaktiranoj državi, pokušavajući pokazati kako se može drugačije, ne samo sa festivalom, nego i sa filmom, nego i sa druženjem, nego i sa nekim okruženjem. I prošao je svojih 20 godina, bojim se, s obzirom na to kakva je situacija u zemlji, da možda će se opet desiti da ostane jedan izolirani otok u zemlji. Međutim, to je sjajan festival koji je različit od svih drugih, jednostavno po tome što vi morate odlučiti da dolazite na Motovun Film Festival. Vi ne možete kao u Zagrebu u 3 sata popodne reći šta ima danas, pa idem na večer na Doks. Ne, vi jednostavno morate sjesti u neko prevozno sredstvo, doći ovdje, kempirati ili otići u neki smještaj i odlučiti da budete ovdje. To je jedna ogromna investicija, ne mislim financijska, nego i vremenska i ljudska i tako dalje, koju ti ljudi na neki način poklanjaju tom festivalu, i ja beskreno poštujem, s obzirom da svi mi radimo festivali za publiku, ja beskreno poštujem tu publiku koja odvaja i vrijeme i novac i pažnju i tako dalje filmovima koji se ovdje prikazuju, koji su uvijek izuzetno interesantni i koji na neki način govore o vremenu u kojem živimo. Tako da dokle god ću moći i dokle god će festivala biti, ja se nadam da će ga biti zauvijek, ja ću dolaziti jer mislim da je to beskreno vrijedan festival. A sad vas kao filmskog autora, čovjeka koji se dugo bavi filmom, pitam kako komentirate i činjenicu da su ovogodišnji filmovi koji su izazvali posebno pažnje i medija i reakcija bili zapravo dokumentarni filmovi. Jučer smo gledali Chris the Swiss, Srbenku, dakle, koliko je danas dokumentarni film zapravo postao mainstream i na velikim filmskim festivalima? Pa, mislim da je izuzetno važno da su ti filmovi ovdje. Ja sam naravno malo ljubomoran da nisu na Doksu bili, ali mislim da je važno da filmovi koji su dobili u svijetu već nagrade, koji ovdje u Hrvatskoj kreću ili su već krenuli u distribuciju, budu prikazani na jednom festivalu poput Motovuna. Radi se o dva izuzetno, izuzetno zanimljiva i važna filma. Dva filma koja se bave suočavanjem sa, obično se kaže, prošlošću, ali s obzirom na situaciju i u zemlji, a rekao bih i u Europi, ne radi se nužno samo o prošlosti, dakle radi se o stvarima kojima uvijek treba nanovo govoriti, i mislim da je jako, jako dobro da filmovi dolaze, dokumentarci da dolaze u centar zbivanja, u centar pažnje. Jednostavno zato što je ljudima dosta te plastike hollywoodske, tih franšiza, ratova zvijezda, ovih, onih, to je zabava. Međutim, živimo, kažem, u nekim vremenima u kojima treba razmišljati o nekim drugim stvarima, a ti filmovi potiču na razmišljanje, potiču na, ja bih rekao, ono što je izuzetno važno, a to je razmišljanje o tome da imamo pravo razmišljati na različite načine o različitim stvarima i u trenucima kada se, po mom uvjerenju osobnom, na jedan krivi način inzistira na jedinstvu i na nekoj vrsti skupljanja. Mislim da je jako važno reći da
to zajedništvo, odnosno to za jedno je za mene mnogo vrijednije kada je za mnogo, kada dakle u sebi na neki način sadržava različitost. A filmovi poput ne samo ova dva, nego uopće filmovi koji su prikazani na Motown Film Festivalu zaista potiču razmišljanje o različitostima koje su, kao što vjerojatno većina od nas zna, vrijednost i bogatstvo društva, a ne nešto što bi trebalo nivelirati u smjeru nekakvog iluzornog ili umjetno stvorenog zajedništva koje, kao što smo vidjeli, traje 5 ili 10 dana. Zanimljivo, brojni su veliki i ugledni ljudi svake godine na filmskom festivalu, pa spomenimo neke od njih. Ruben Ostlund ove godine, jedan od najznačajnijih autora, dobitnik Zlatne palme u Cannesu, ovdje govori i promovira film. Istodobno dvije velike životne nagrade dobili su Rade Šerbedžija i Mustafa Nadarević. To zapravo govori da Hrvatska ima dugu i uspješnu povijest filma s jedne strane, a s druge strane i da prati zapravo autore i da autori dolaze i prikazuju svoje filmove u Hrvatskoj, posebno na filmskim festivalima kao što je Motovun. Pa, kao što rekoh, Motovun je majka i začetak svih nezavisnih festivala. Kažem nezavisnih, mislim festivala koji nisu poput Dana hrvatskog filma, Pule i tako dalje. I uvijek je podupirao ljude koji su kreativno razmišljali o filmu. Rade i Mujica, kako ga mi iz Milja zovemo, su ljudi koji su izuzetno mnogo dali hrvatskom, nekadašnjim jugoslavinskom, pa rekao bih pogotovo kad je rad o pitanju i svjetskom filmu, i više je nego normalno da te ljude na neki način se slavi. Što se tiče Olsena, on je čovjek koji je nevjerojatna pojava svjetskog i evropskog filma. Jučer smo imali prilike vidjeti jedan fantastičan njegov mali film koji je dobio nagradu u Berlinu o pljački banke. Mislim, jedan film koji je tragikomičan, koji je snimljen u jednom kadru, domišljen do najmanjeg detalja, koji pokazuje da je vrijednost autora i kvaliteta onoga što on može napraviti ne uvijek ovisna o njegovim godinama, pa čak niti o iskustvu. Da se radi o, s jedne strane, talentu, a s druge strane o tome da čovjek ima vrlo jasan stav što on ima o svijetu u kom živi. I to, imati stav o svijetu u kom se živi, rekao bih da je na neki način jedan od glavnih poticaja niti vodilja Motovunskog filmskog festivala. Sami ste rekli, na Motovun se mora doći. Svake godine dolazi velik broj ljudi, posebno mladih ljudi, ljudi koji prate umjetnost, film. Kad je zapravo Motovunu riječ, onda je to i susret i zapravo prilika da se gotovo sa svim autorima filma svakodnevno možeš sresti, razgovarati s njima. Pa evo, pitam vas, kad razgovarate sa mladim autorima, ljudima koji dolaze ovdje, što vas najčešće pitaju, ili koja je to poruka koju biste kao čovjek koji se dugo bavi filmu mogli ili željeli prenijeti i reći? Pa, s jedne strane, mislim da treba podsjetiti da sljedeće godine 50 godina Woodstocka. A Woodstock je emblematična točka u nekoj povijesti okupljanja mladih ljudi oko jedne ideje. Ta ideja okupljanja je nešto što je Motovun promovirao od prvog dana. Ona postoji danas, naravno vrlo jaka, promijenile su se neke stvari, ali ta potreba za okupljanje mladih ljudi je nešto što je vječno, nešto što je uvijek prisutno. Ono što mislim da je najvažnije kod Motovuna je to što ti mladi ljudi koji dolaze zapravo govore o nečemu što oni nose sa sobom i što je zapravo pitanje, a ne odgovor. Pravo na postavljanje pitanja je također nešto što u našoj zemlji već neko dulje vrijeme nije vrlo popularno. Ne mislim na sabor, nego mislim na svakodnevicu. Dakle, postaviti pitanja tko, zašto, kako i tako dalje. Ti mladi ljudi postavljaju ta pitanja i dokle god će biti ljudi koji postavljaju pitanja, postoji neka šansa. Znate, kad ljudi zašute, onda je frka. Dakle, Motovun prije svega podupire
klince, kako ja to volim reći, premda su to ljudi koji bi se ljutili da ih, ali ja smijem s obzirom na godiš, na razliku godinama to reći, klince da postavljaju pitanja. Odgovori su, mogu biti dobri, loši, pametni, bedasti, ovakvi i onakvi, ali činjenica uspostave dijaloga je nešto što je Motovun od uvijek promovirao, što mi ostali koji smo na neki način slijedili smo također pokušavali razvijati. Jer znate, Finski festival nije prikazivanje filmova. Finski festival je prije svega druženje sa filmovima, sa autorima i na neki način doznavanje puno više nego što možete doznati kada film gledate kod kuće na kompjuteru ili na Netflixu ili negdje drugdje. I zato kao neka vrsta događanja, ja bih rekao da i Motovun Film Festival i većina ostalih festivala i kod nas i u svijetu ima dobre šanse bez obzira na opstanak, bez obzira na neke zloguke proroke koje tvrde suprotno. Ja mislim da baš ta razlika druženja je ono što će festivale na neki način sačuvati. I moram vas pitati za kraj, znam da uvijek naglašavate da idući Zagreb Dox počinje onog trenutka kad završi prethodni Zagreb Dox. Kako će izgledati? Imate li već sada neku sliku ovogodišnjeg Zagreb Doxa? Ovogodišnji je prošao sljedeće godine. Dakle, mi sljedeće godine 2019. slavimo 15 godina Zagreb Doxa. Već smo počeli doista pripremati. Imamo nekoliko interesantnih i već bukiranih filmova o kojima sad naravno neću previše govoriti, ali postoji čitav niz tema i postoji čitav niz sjajnih filmova. Recimo, jedna od tema koja je dosta obrađivana u zadnje vrijeme na različite načine je ruski predsjednik Putin. Postoji niz filmova o njemu od Olivera Stona serije do nekih dokumentaraca koji su recentno napravljeni. I mislim da je vrijedno napraviti možda neki programčić koji će se baviti jednim čovjekom koji ipak bitno odlučio o svijetu u kome živimo i koji je kao osoba vrlo zanimljiv. Govorim samo dakle o jednom malom elementu. Imat ćemo naravno kao i uvijek 100-tinjak filmova i ono što sam i rekao prije, pokušat ćemo prije svega organizirati to da ljudi razgovaraju o filmovima, da se druže, da piju kavu, ovisno o vremenu da izađu van i da pokušaju koju cigaretu i da nam se vrate. Ali razgovarati u zemlji gdje se stvari podrazumijevaju, mislim da je jako važno uspostavljanje dijaloga. Hvala vam puno, bio je ovo Nenad Puhovski, osnivač, direktor Zagreb Doxa, ali i čovjek koji svakodnevno prati sve događaje u filmskoj industriji u Hrvatskoj, pa i ovogodišnjeg Motovunskog filmskog festivala. Ostanite s nama.